250 eura tvrtke Humble Hunter s poklon paket butelja vina kutije, ovaj vino akademiju, te ovaj lijevu paketu, osvaja onaj koji ima u koverti broj 14. Pa ne baš bez broja, Bože moj, onaj nije po broj, pa šta nizove sa broj? Da te tvoj, sam ne reče koji. Dobro, dobro, u redu je sve pod kontrolom. Ako ona ima 14, sam izda ima 24, barem nije 14. Cijela ekipa može doći, naravno ima strašno nositi. Ne proći, naprijed. Jeste vi ekipa? E, pa dođite, tako je. Kako se zvala ekipa? Riki Dim Dim. A, Riki Dim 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 Bim. Bravo, čestitamo. Evo, ako mala donese broj, ide napisat sad. Mala Krmić kao što... Gdje ti broj? Seka! Pa joj, Seko, gdje je Seka? Evo je naš taj broj! Joj, joj, gdje je broj? Koliko je moj, je cipar broj? Evo je, sad će ona, dok napiše 14, ja od dobro znam. Sada je 156, to ne bi sigurno bilo, to je puno. Okej. Okay. Čestitamo, dakle, ekipa, rim, tim, tak i rim. Čekamo djevojku iz grada koja je otišla na selo da skine broj sa tavana. Da ovo što da sajmište, da pregleda projeve. Ona je loto igrala ovo kolo, pa evo je! Da vidimo kućni broj. Jer je! Je, 14! E, sad je službeno, bravo. A otkud vi s brojem, gospođo? Bravo, još da smo sretni. Okej. Okay. Molim vas, jedna ptičica, tamo ribica, evo cvemba maše, kad nema dulete, onda cvemba pravi reda. Čestitamo. Evo, čekamo isto uzbuđenje, uskićenje za treće mjesto, koje dobiva Roštilj Tamu Plamen, Roštilj Marije Sebastian i također razno razna vina, vjerovatno kutije u DD i vinom akademikom. A osvoje Roštilj sa brojem 18. 18, opet vi. Pa vi, što ste kasnile? Ime ekipe, molim vas. Indijanke. O, Pocahontas, Čoči i oblak koji spava. Ili krava koja piša. Nemoj mi to ime dat, molim te. Okej? Okay. Evo cure, Indijanci, treće mjesto, 18, je njihov bio broj, kako? Odakle ste? Iz Požege. A vi? Iz Požege. Zanimljivo. Da li niste vi možda iz Požege? Iz Požege. Definitivno požeška ekipa, čestitamo. Živjeli. Svakac, ostavite ovdje da bude ljepša slika, ko ste neki muški, ružni, stvori drugo mjesto, da nam popravite kombinaciju. Drugo mjesto, poklon bon. 100 euro, ja, ja. 100 euro, Roštilj Marije Sebastian i također razno razna fina vina. Osvaja onaj koji ima u sebe, ste imali broj 18, cure? A, dobro, dobro, dobro. Broj, hoćeš ti, ja ne mogu od straha. 27. Joj, kako čita, čestitamo. Ma, opet vi iz Brestovca, a nije. Evo ga na. Mara! Pa bravo, čestitamo. Klas pletenica Marija Bek. Dakle, 100 eura bit će za ćevape neke. Roštilj Marije Sebastian i paket vina, čestitamo. Ekipa je iz... Pletenice. Klas, jel ne? Naravno, odličan restoran. Vrhunska štrudla, neki nas sam jeo, štrudla je bila, jesi ti pravila štrudlu? Prste sam polizao, skoro mi imam pohvalio. Osam te tu. Dakle, imamo najljepši pladanj, imamo treće mjesto i jako sam sreo na sve ženske oko mene. Nadam se na prvo mjesto, nije osvojila neka muška ekipa, šalim se naravno da možda i je. Dakle, Roštilj vina i 250 novaca. Tvrtke Humble Logistic osvaja Roštilj broj... Koji vi imate? Ajde dište brojeve.
12 ništa, dalje 22 ništa, 30, makati 36. Manje tražimo. Broj, čiji je to? Jel može lapo nagrada? Sedmica ostaje prvo mjesto, a ja 125 eura. Hvala lijepo. Zezam se, naravno. Svaka čast, ajmo ekipa. Broj 7, prvo mjesto. Iz Požega. Požega, Butići. Butići. Butići, nek dođe cijela. Butići, Rebarca i Repići. Sokići ili Munići, jaja, a sve kod vojnog objekta u Slavonskoj Požezi. Dakle, Butići, prvo mjesto, 250, odnosno 125 eura, nije ima 125 eura. Naravno, mora biti provizija neka, mala. Drugo mjesto naše djevojke iz Pleternice, Rezona klasi, prvo mjesto, simpatična ekipa, Indijanci iz Požege.